Mama, tata, brat i ja. Gotovo savršena slika. Iz obiteljskog albuma punog uspomena. S ponekom sitnom prepirkom, tako tipičnom za svaku obitelj i odrastanje. U jednom trenutku ostala sam posve sama. U našem obiteljskom domu. S bratom Lukom na dalekim morima. Školskim brigama. Odrastanjem i druženjem. Utjehu sam pronašla u sportu. U nestašnom, vjernom Konradu. Dani prolaze i dopuštam si vjerovati da će biti lakše i da će odjednom sve izgledati dobro.